Priroda nam nudi velika bogatstva koja moramo znati i iskoristiti. Dobrobiti raznih biljaka su u velikoj mjeri zapostavljene i ne znamo da se lijek za mnoge bolesti i stanja nalazi baš u našoj blizini. Upravo u ovom videu donosimo vam recept koji će vam pomoći kod različitih stanja koje se tiču kože ili upalnih procesa u organizmu. Pravo je vrijeme da se iskoriste dobrobiti prirode, a mi smo bili u berbi gospine trave ili kantariona. Ostanite s nama do kraja videa i saznajte sve dobrobiti ove ljekovite biljke. Kantarionovo ulje ili ulje gospine trave dobiva se od istoimene biljke žutih cvjetova. Ovo ulje odlično je za liječenje raznih rana, ogrebotina ili ožiljaka, a također ima i antivirusno, antigljivično te antibakterijsko djelovanje. Ipak trebate biti oprezni jer postoji jedna nuspojava. Naime, oprezno se treba nanositi jer kantarionovo ulje je fototoksično, što znači da se nakon njegovog nanošenja ne smijete izlagati sunčevim zrakama, jer mogu ostati ožiljci na koži. Šta je to gospina trava ili kantarion? To je biljka visoka 30 do 70 cm koja raste uz rubove šuma, u šikarama, na livadama ili uz živice. Raste za vrijeme ljeta, od maja do septembra, a bere se sam cvijet i to dok je u cvatu, najčešće u mjesecu julu. Sama biljka koristi se u raznim pripravcima kao što su čajevi ili tinkture i kao takva je prirodan lijek za smirenje, depresiju, glavobolje, koristi se protiv dijareje, astme i upale maternice, dok se u obliku ulja koristi za probleme koji se pojavljuju na koži. A za što je sve dobro kantarionovo ulje? Kantarionovo ulje koristi se stoljećima zbog njegovih blagodati i jednostavnosti izrade te korištenja. Ovo ulje pomaže kod raznih kožnih oboljenja kao što je dermatitis, a pomaže i kod zarastanja rana, ožiljaka, akni, prištića kao i kod hemoroida. Ovakav učinak ima zbog svojeg snažnog protuupalnog djelovanja. Ovo ulje može se jednostavno koristiti za ublažavanje ispucale i suhe kože, a jednako tako njegovim masiranjem se može ublažiti i bol u mišićima. Ovo ulje se može koristiti i kod mnogih ženskih problema, kao što je na primjer gljivična infekcija kandidom, pri čemu se ulje može staviti i u samu rodnicu. Ovo ulje može se na kožu stavljati 3 puta dnevno, a koža će od njega biti glatka i mekana, dok će se ožiljci i rane sa vremenom povući. Važno je samo paziti da se ulje ne stavlja na otvorenu ranu, već da je rana prvo očišćena i dezinficirana, te naravno da je zarasla. Također, ulje se ne smije stavljati na kožu neposredno prije izlaska na sunce, jer može izazvati reakciju na koži koja nalikuje na opekline. Ipak može se koristiti nakon sunčanja kako bi se vratila vlažnost koži. Najbolje ga je staviti navečer prije spavanja, te ujutro prije izlaska na sunce oprati mjesto na koži na koje ste nanijeli ulje. A sada je vrijeme da vam kažemo i kako se radi kantarionovo ulje. Ovaj recept je vrlo jednostavan i lako se priprema.
Kao što sam rekla, ovo ulje je vrlo jednostavno za napraviti. Prije svega je važno brati biljke na sunčan dan, kada su cvjetovi otvoreni, ali i izbjegavati branje nakon kiše kako cvjetovi ne bi bili vlažni. Beru se cvjetovi koji su rastvoreni, a ne oni osušeni ili cvjetovi koji još nisu procvjetali. Treba paziti da se ne beru cvjetovi samo jedne biljke ukoliko ste u mogućnosti, već da se uzmu cvjetovi sa više biljaka kako bi se biljka kasnije mogla oporaviti. Nakon što ste usitnili ubrane cvjetove, potrebno ih je staviti u prethodno opranu i osušenu staklenu bocu ili neku veću staklenku ili teglu. Veličinu tegle prilagodite količini cvjetova koje imate. Nakon što napunite teglu, vrijeme je da dodate ulje i da sa njim prekrijete cvjetove u potpunosti. Za ovaj recept bilo bi dobro da imate pravo domaće maslinovo ulje. I kao što sam rekla, koristite ga onoliko koliko je potrebno da cvjetove prekrijete u potpunosti. Nakon što naspete ulje, posudu je potrebno dobro zatvoriti kako bi spriječili dotok zraka. Nakon toga posudu je potrebno držati na suncu od 40 do 50 dana. Svakih nekoliko dana je potrebno promiješati sadržaj boce i maknuti poklopac na neko vrijeme kako se ne bi sakupljala vlaga. Za svaki kišni dan, to jest dan bez sunca, potrebno je produžiti vrijeme stajanja ovog pripravka. A nakon 50 dana ulje se procjedi u drugu bocu i spremno je za korištenje. Dobro napravljeno ulje je crvene boje. Jednom kada je procjeđeno, ulje se drži na tamnom mjestu i može stajati čak do 2 godine. Ako ne želite sami izrađivati ulje od gospine trave ili ne možete pronaći ovu biljku, ulje možete kupiti u specijaliziranim trgovinama, nekim drogerijama ili apotekama po cijeni od 8 eura za bočicu od 30 ml. U narodnoj medicini kantarion se koristi u obliku čaja kod bolesti jetre, bubrega, želuca, crijeva i kod ženskih bolesti. Čaj se priprema tako što se jedna mala čajna kaškica sušene biljke prelije sa 2 decilitra proključale vode. Uzima se ujutro prije jela i uvečer pred spavanje po 1 šolja. Čaj od kantariona blagotvorno djeluje kod menstrualnih bolova, blage depresije, poremećaja raspoloženja u menopauzi, nesanice kada se čaj pije uvečer prije spavanja. Djelotvoran je i kod gastritisa i čira na želucu, bolesti jetre, upale mokraćnog mjehura, inkontinencije kod odraslih i noćnog mokrenja kod djece, te kod infekcije usne šupljine. Kada se 2 kašike ove biljke prelije sa 3 decilitra vode i ostavi da stoji 12 do 16 sati, dobije se lijek za sve unutrašnje bolesti. Šoljica sa malo meda svaki dan duže vrijeme učiniti će da nestanu bolovi u zglobovima i leđima, problemi sa reumom, otekline i iščašenja. Mi smo svoje ulje stavili da se sunča na prozorskoj dasci sa ostalim pripravcima. Tu su višnje koje osvajaju svojom bojom i mladi orasi i med. A sve o koristi ovih pripravaka saznajte u videima koje možete naći na našem kanalu. Iskoristite blagodati prirode i izliječite različita zdravstvena stanja uz pomoć ovih jednostavnih recepata.